Leksikon utvrda Hrvatske bilježi kako je Blagajna Korani tvrdi grad nad strmim kanjonom rijeke Korane nedaleko od naselja Hrvatskoga Blagaja, oko 13 km sjeverno od Slunja. U izvorima utvrda se navodi pod imenom Turanj ili Blagajski Turanj. Dio istraživača drži da su je podignuli knezovi Blagajski potkraj 14. ili početkom 15. stoljeća. Sama utvrda prvi se put spominje 1504. godine pod imenom Blagajski Turanj. Iako je ugarsko-hrvatski kralj Ludovik II. Anžuvinac darovao utvrdu Petru Kegloviću, nema podataka da je on doista ušao u posjed utvrde jer se ona u rukama Blagajskih spominje sve do 1584. godine kad ta obitelj napušta Hrvatsku i iseljava se u Kranjsku, gdje će se održati sve do 19. stoljeća. Sama litica na kojoj leže ostaci Blagaja uzdiže se preko rijeke. To je bila manja utvrda tlocrta u obliku duga i uska trapeza, dimenzija 55 metara puta 25 metara. Na najvišoj točki utvrde nalaze se neznatni ostaci pravokutne braničkule, uz koju se na istočnoj strani nalazio ulazni kompleks, koji su činila dvoje vrata i manje utvrđeno dvorište. S obzirom na dominantan položaj ove kule, u dijelu izvora Blagaj je po njoj nosio ime. Blagaj je samo jedna od utvrda iz Leksikona utvrda Hrvatske, novog izdanja Leksikografskog zavoda Miroslav Krleža, koje na jednom mjestu po prvi puta u više od stoljeća na jednom mjestu okuplja znanje o utvrdama kojima Hrvatska obiluje. Moguće ga je naručiti prateći poveznicu u opisu videa.